Selam i lijep pozdrav, dobrodošli u novi video, dobrodošli u jedan jako važan video. Ovaj video je jako važan za one koji žele da studiraju u Turskoj, za one koji žele da dobiju tursku stipendiju i za one koji žele da svoje obrazovanje i školovanje nastave na turskim fakultetima i u turskim školama. U ovom videu ću vam pokazati sve detaljno, korak po korak, ići ćemo zajedno koji su to uslovi da bi se apliciralo za turske stipendije i za studij u Turskoj. Državna stipendija, Turkije Burslari, vjerojatno ste svi čuli. Danas ćemo nju prvo odraditi. Znači, ja sam napravio jedan account, probni account za sebe i snimio sam sve detaljno, korak po korak. Tako da vam je jako važno da odgledate video do kraja, da ne bi propustili neki detalj. Pošto sam vidio da je na stranici engleski i turski, ja sam radio na turskom, tako da ujedno sam i prevodio i govorio šta treba da uradite na svakom polju, na svakom koraku, šta treba da učitavate, koje podatke treba da napiše. Svaki detalj vam je jako važan, pa krenimo sa državnom stipendijom. Prvi korak koji treba da uradite jeste da kliknete na link u opisu videa Turkije Bursları i da napravite vaš account. Ovdje piše Üye ol, učlani se. Üye ol, kliknit ćete na Üye ol, prvi korak, kliknete na Üye ol. Kada kliknete na Üye ol, ovdje ćete napisati vaše ime, napisat ćete ovdje vaše prezime, izabrat ćete spol, erkek, kadın, erkek, muško, žensko, kadın. Onda ćete vaš datum rođenja. Nakon toga izabrati državu, lupam ovdje Bosna. Poslije toga napisat ćete e-mail, aktivni e-mail, vaš aktivni e-mail, ponoviti ga ovdje, napisati šifru naravno i ponoviti šifru. Nakon što napišete šifru, možete ovdje piše gizli soru. Možete postaviti neko pitanje, gizli soru cevap. Ja sam napisao merhaba, merhaba, tako da kliknite ovdje ben robot değilim, znači ja nisam robot. Sve ovo što sam gore napisao potvrđujem i onaylıyorum, potvrđujem, prihvatam i kliknite na kaydet. Kada kliknete na kaydet, izbacit će vam ponovo onu početnu stranicu da unesete vaš e-mail i šifru. Znači kada unesete e-mail i šifru, ući će na vaš profil. Kao što vidite na ovoj lijevoj strani imate mnogo stvari koje trebate popuniti, dodati, učitati i tako dalje. Prvu stvar koju radimo jeste kişisel bilgiler. Kada kliknete na kişisel bilgiler, osobni ili lični podaci, ovdje ćete unijeti vaše ime, prezime, izabrat ćete spol, izabrat ćete ovdje bračno stanje, bekar je, slobodan, boşanmış, razveden, evli, oženjen. Onda dom, šehri, gdje ste se rodili, u kojem gradu, kimlik türü izabrat ovdje JMB, ličnu kartu, broj lične karte ili pasoša možete da unesete. Kada to sve unesete, onda ćete unijeti ovdje broj lične karte i onda ćete učitati vašu ličnu kartu. Znači uslikati i učitati. Možete to uraditi kao sliku, možete to uraditi kao u PDF-u i učitati. Kada učitate vašu ličnu kartu ili pasoš, idete ovdje na kaydet. Kada sačuvate to kaydet, nebitno, sad je meni izbaca sve crveno. Kada sačuvate to kaydet, lične podatke, prelazimo na porodične podatke. Znači ovdje ćete unijeti ime vaše majke, je li vam živa majka, evet, hayır, to znate. Unijet ćete ime oca svoga, samo ime oca svoga, pa ćete napisati je li vam otac živ, babanız sağ mı. Onda ćete napisati koliko imate braće i sestara, bračno stanje i koliki je vaš mjesečni prihod. Ovdje ćete napisati koliki je vaš mjesečni prihod, u dolarima je to, to možete izračunati pa ovdje izabrati. I naravno kada i to popunite sve, porodične podatke, treći korak su kontakt informacije. Unijet ćete, izabrati tačnije ovdje vašu državu, zemlju, nakon toga grad, poštanski kod, postakodu, poštanski kod, broj telefona kućni, džepni broj telefona, džada, sokak, broj kuće ili zgrade, naravno ovdje broj kuće ili zgrade. Ponovo nemojte zaboraviti da ovdje kliknite na kaydet, sačuvaj, to je jako važno jer vam se mogu podaci, ako vam se ne sačuvaju podaci, ostaće vam prazno. Znači sačuvajte, kaydet. Četvrti korak, podaci obrazovanja.
Ortaokul, osnovna škola, lise, srednja škola. Kliknemo prvo na osnovnu školu, jako važno. Znači, kada kliknemo na Ortaokul bilgede, informacije o osnovnoj školi, izabrat ćete državu u kojoj ste završili osnovnu školu, grad, pa ćete izabrati ovdje školu. Na kraju krajeva napisat ćete ovdje durum stanje, gdje vam medio nastavlja ili je za svršenik te škole. Početak školovanja u osnovnoj školi, završetak školovanja u osnovnoj školi, datume znači traže vam, vrsta ocjenjivanja, not türü, vrsta ocjenjivanja, koja je vaša ocjena i prosjek, umjećete prosjek. Nakon toga vidite ovdje diploma, transkript. U ova dva polja morate uslikati vaše diplome ili knjižice iz osnovne škole i učitati ih može to biti kao slika, može to biti kao PDF. Kada to uradite ponovo sačuvate. Kada to sačuvate, ponovo izađete ovdje. Sada idemo u srednju školu, jel tako? Idemo srednja škola, kliknemo na lise, srednja škola. Kada kliknemo na lise, znači lise bilgede, informacije o srednjoj školi. Isto tako, država, grad u kojoj smo završili srednju školu. Škola, vrsta škole, piše ovdje na listi. Preporučujem na listi, ako ne bude vjerovatno ćete morati pisati. Onda eğitim kademesi, nivo obrazovanja, i to ćete izabrati. Pošto sam napisao tamo neko 10. ime da snimim ovaj video, vama će ovdje izbacivati, nudit će vam se ovdje da kliknete, da odaberete školu, lupam, nivo obrazovanja. Onda vrsta srednje škole, isto tako smjer u srednjoj školi, stanje sa srednjom školom, početak obrazovanja u srednjoj školi, završetak obrazovanja u srednjoj školi, datumi, znači sa diploma, početak školovanja u srednjoj školi, početak školovanja u osnovnoj školi, ćete diplome uzeti ili knjižice vaše i na knjižicama kada ste upisani u osnovnu, kada ste upisani u srednju školu, isto tako kada ste završili osnovnu školu i kada ste završili srednju školu, to vam piše na diplomama. Onda vrsta diplome, vrsta ocjenjivanja, ocjene i vaš prosjek. I nakon svega toga sve 4 diplome i završnu morate da unesete. Znači oni sve ocjene iz osnovne i srednje škole morate slikati. Kada to unesete, onda ponovo idete na kajdet, sačuvaj. 5. korak su jezici. Moja preporuka vam je ovdje da unesete sve jezike koje znate, uključujući i srpski, recimo ja sam iz Bosne, srpski, hrvatski, crnogorski, makedonski, lupam, engleski, njemački, koje jezike znate, sve te jezike ovdje unesite i vidite ovdje ekle, idete na ekle dodaj i onda će vam tamo dati listu jezika da izaberete i dodavat ćete te jezike. Sve jezike dodajte, ovdje ćete napisati naravno izabrati vaš maternji jezik i onda ćete to sačuvati. Znači, moja preporuka, sve jezike koje znate da dodate i da sačuvate. I ne zaboravljajte da kliknete kajdet sačuvaj. 6. korak, radno iskustvo. Ovdje imate par opcija. Staj yapıyorum. Stažirao sam ili stažiram trenutno, radim. Ako radite, vjerovatno će, evo ovdje imate, ako radite morate dodati ime firme u kojoj radite, ja mislim, sad ćemo vidjeti te podatke, jeste. Da izaberete državu, ime firme, poziciju na kojoj radite, kada ste počeli, kada ste završili, stanje sa radom, çalışıyorum, ayrıldım, znači radim ili sam se dao ostavku, tako dalje, i ponovo sačuvaj i ponovo se vraćamo. Znači ako radite, ovdje ćete unijeti ime firme, kada ste počeli raditi, ali ako ne radite, unesite samo CV vaš i onda sačuvajte i prelazimo na 7. korak. 7. korak, akademska kvalifikacija, ajmo reći. Na ovom polju, znači ako ste izlazili na neke međunarodne ispite, kao na primjer ovdje ALES i tako te neke stvari,
bitno je da popune ovaj korak. Ako niste, ja mislim da nije potrebno da se popunjava ovaj 7. korak. 8. korak, društvene aktivnosti. Znači ödül, nagrade, proje, projekti, sertifikati, diplome, gönüllü aktiviteler, volontiranje. Ovo polje je jako važno, znam iz iskustva. Zbog čega? Znači svak ide u školu, svak završava srednje škole. Koje su dodatne aktivnosti nekog studenta? To je jako važno. Da li on samo ide u školu i kući, to je to, ili se bavi nekim drugim stvarima. Može to biti sport, mogu biti neki kursevi, takmičenja, šta ja znam. Sve diplome, certifikati, nagrade i projekti ili gdje ste volontirali, ujedno i preporuke ljudi, direktora, profesora, uglednih ljudi, to je jako važno za vas. Tako da ćete sve ovdje redom ekle, dodaj, napisati tamo, vjerovatno izabrati. Evo ja ću kliknuti. Vidite, imate ovdje opciju da izaberete nagrada, projekat, certifikat, stipendija. Dobila neku stipendiju, nema potrebe za ovu stipendiju. Idite na nagrade, projekat, certifikat. Tako da unesete ovdje sve. Ja sam trenirao karate 8 godina i od bijelog do smeđeg pojasa sam sve diplome učio. Tako iz mekteba neke stvari, iz medrese, takmičenja sa horom, sa kurseva, nemam pojma, neke stvari, neke certifikate i diplome. Sve što imate, sve slikajte i ovdje učitajte. 9. korak, iskustvo sa Turskom. Türkiye tecrübesi. Znači, šta vas ovdje pita? Şu an Türkiye'de misiniz? Şu an ide rastavljeno kokazno. Nije kokazno, nego jest. Pokazna zametica i an imenica ide rastavljeno. Greški. Neyse. Şu an Türkiye'de misiniz? Ya da daha önce Türkiye'de bulundunuz mu? Jeste li trenutno u Turskoj ili jeste li boravili nekad prije u Turskoj? Da, ne, tu ćete kliknuti. Bulunma nedeni, razlog stanovanja u Turskoj, navest ćete razlog. Onda, ovdje vjerovatno foreign number, to je onaj broj stranca. Aha, to može biti kimlik, zbog čega ako ste imali boravišnu dozvolu ili vizu da unesete, najvjerojatnije. Početak, znači datum, i završetak do kojeg datuma ste boravili. Nakon toga, daha önce Türkiye'de herhangi bir kurum veya kuruluştan burs aldınız mı? Jeste li prije uzimali i od kojeg udruženja ili vakufa stipendiju iz Turske? Navest ćete da, ne. Stavite ne ili da, svejedno, kako god želite. Türkiye burslarından yararlanan veya daha önce burs almış olan bir yakınınız var mı? Imate li nekoga bliskog koji se koristio od turskih stipendija, Türkiye bursları? Od tih stipendija navedite da, ne. Bursu nereden duydunuz? Odakle ste čuli za stipendiju za Türkiye bursları? Tu ćete navesti. Türkiye'de yaşayan yakınınız var mı? Imate li nekog ko živi u Turskoj? Da, ne. I tu ćete kliknuti. Nakon toga i zadnji korak, başvurularım, moje aplikacije, moje prijave. Znači kada unesete gore sve ove navedene podatke, kada učitate sve fino, datume, certifikate, prijave, preporuke i tako dalje u porodici to, ovdje će vašu prijavu da izbaci, da li to u PDF-u, da možete ponovo prepravljati i ispravljati. Nakon što odobre, znači kada vam prođe vaša prijava aplikacija, dobit ćete jednu opciju da izaberete 3 do 5 bude većinom, 3 do 5 smjerova na kojima želite da studirate. Znači prvi, drugi, treći, četvrti, peti smjer. Smjer koji najviše želite da studirate neka bude broj 1, prva opcija. Znači ako ne uspije ako ne bude mjesta ili ne prime vas na taj fakultet i na taj smjer, znači birat ćete grad, univerzitet, fakultet i smjer. Ako vam prva opcija ne uspije, stavite na drugo mjesto drugi smjer koji bi željeli da studirate. Znači, isto tako izaberete fakultet, univerzitet i smjer i tako dalje. Treći smjer, četvrti smjer, peti, šesti smjer
Kod mene je bio drugi smjer, na primjer. Prvi je bio ilahijat, drugi Türk dili ve edebiyatı. Što se tiče Türkiye bursları, toliko. Znači, ovih 10 opcija, ovih 10 koraka morate detaljno sve tačno da napišete i da učitate. I nakon toga će izbaciti vašu prijavu i tu ćete da birate, ako vam prođe prijava, tu ćete da birate smjerove i nakon toga, kada izaberete smjerove, ako vam prođe, ako budete primljeni na fakultet, idete na razgovor, kada prođete na razgovor dobijate stipendiju od Türkiye bursları, znači njihova je stipendija otprilike 500-600 lira, koliko sam čuo od svojih prijatelja. To je, čuo sam, nisam istražio, ne znam koliko je tačno, ali mislim da je otprilike tolika. Stipendiju dobivate 9 mjeseci, znači tokom školovanja, 4 godine 9 mjeseci. Oni vam ujedno plaćaju i fakultet, plaćaju internat, boravišnu dozvolu. I dodatno dobijate 500-600 lira kao džeparac stipendiju koju ćete da koristite. Uz to dodatna informacija jeste, i to ja mislim, da oni godišnje u jednoj akademskoj godini plaćaju 2 avionske karte, tako da imate i to. Uradit ću rezime državne stipendije, znači ponovo ću naglasiti na neke stvari koje sam spomenuo u videu. Prva stvar jeste, morate sve podatke, sve dokumente, sve datume unijeti bez greške i ne smijete zaboraviti da kliknete na kajdet. To vam je jako, jako važno. Druga stvar jeste preporuke. Preporuke se mnogo gledaju. Preporuke su vam jako, jako važne. Što više preporuka budete imali, to vam je veća šansa da dobijete stipendiju i da odete na razgovor za stipendiju. Treća stvar, kada budete birali smjerove na kojima želite da studirate, prvi smjer, znači najviše koji bi željeli da studirate smjer, stavite to redoslijedom. Nakon njega zamjena za drugi smjer, treći i tako dalje. Pošto se dešava da ne dobijete onaj smjer koji ste najviše željeli, dobijete na primjer drugi ili treći i na osnovu toga odlučujete i vi. Četvrta stvar, pored preporuka rekao sam diplome. Diplome su jako, jako važne. Diplome, certifikati, projekti, volontiranje, bilo šta da je u pitanju, sve te diplome uslikajte i učitajte. I pored ovoga rekao sam, ako znate jezik, peta stvar bi to bila, jezike. Rekao sam da učitate srpski, hrvatski, crnogorski, makedonski, znači jezike koje znate. To je za Turke jako važno. Oni to ne smatraju kao jedan jezik, oni to smatraju kao više jezika. Ujedno i ako znate neke druge jezike, mimo ovih balkanskih jezika, to bi bilo puno bolje za vas. Kod jezika prednost imaju studenti, oni koji znaju turski jezik, znači koji su već završili i naučili turski jezik. Sa njima je puno lakše jer oni kreću direktno na studij. Znači ne idu na pripreme i ne idu na kurs turskog jezika. Toliko što se tiče državne stipendije.